Kupreški radio. Vijesti. Poštovanje, cijenjeni slušatelji, u vijestima Kupreškog radija poslušajte. SAD pogodila snažna zimska oluja, skoro 90 mrtvih. Destruktivna bošnjačka oporba prijeti da će blokirati dogovor HDZ-a, Bosne i Hercegovine, Trojke i SNSD-a. Tragedija na Iliđi, dijete se utopilo u hotelskom bazenu. HVIDRA Mostar, pripadnicima HVO-a, državljanima Republike Hrvatske, omogućeno ostvarivanje prava na invalidsku mirovinu. Najniža mirovina trebala bi rasti za 32 marke i u ovoj godini biti 570,50 maraka. Diljem Sjedinjenih država zabilježeno je 89 smrtnih slučajeva povezanih s vremenskim nepogodama nakon što su zemlju prošloga tjedna pogodile žestoke zimske oluje. U saveznoj državi Tennessee poginulo je najmanje 25 ljudi, a 16 u Oregonu, u kojem je i dalje na snazi izvanredno stanje. Prošle srijede je u Portlandu 3 ljudi poginulo od strujnog udara kada je zbog snažnog vjetra na njihov auto pao dalekovod. U Seattleu je u 4 dana zbog zimskih uvjeta umrlo 5 ljudi, od kojih su većina bili beskućnici. Prema Ustavu Bosne i Hercegovine i Poslovniku o radu Doma naroda, kvorum za održavanje sjednice čini većina izaslanika u Domu naroda, koja uključuje i većinu u nacionalnim klubovima. Kako spomenute 3 stranke od 5 imaju 4 izaslanika u bošnjačkom klubu, nedolaskom samo 3 onemogućava se održavanje sjednice, a time i usvajanje zakona koji bi dobili podršku parlamentarne većine u zastupničkom domu parlamenta. Podsjetimo, dogovor lidera vladajuće koalicije na državnoj razini predviđa izmjene izbornog zakona kojima bi se omogućila tehnička poboljšanja izbornog procesa, ali i provedba presuda Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i Europskog suda za ljudska prava, što znači da bi Hrvati mogli izabrati svog predstavnika u predsjedništvo Bosne i Hercegovine, a da bi svima bilo omogućeno kandidiranje. Na bazenu jednog hotela na području Iliđe danas je došlo do smrti djeteta, potvrdila je za N1 glasnogovornica MUP-a Županije Sarajevo Mersiha Novalić. U 15 sati i 30 minuta policijska uprava Iliđa je obavještena da je u bazenu jednog hotela na području Iliđe došlo do smrti jednog djeteta. Smrt je u 16 sati i 40 minuta konstatirao liječnik Zavoda za hitnu medicinsku pomoć. Za sada nije poznato kako je nastupila smrt djeteta. U ovim trenucima traje očevid, nakon čega će se saznati više informacija. Očevidom rukovodi tužitelj županijskog tužiteljstva, a provode ga pripadnici policije MUP-a Županije Sarajevo. Novom izmjenom omogućeno je pripadnicima HVO-a, državljanima Republike Hrvatske, koji su pravomoćnim rješenjem nadležnog tijela u Bosni i Hercegovini stekli status ratnog vojnog invalida po osnovi bolesti ili ozljede, a ostvarivanje prava na invalidsku mirovinu ako im nadležno tijelo vještačenja u Republici Hrvatskoj utvrdi gubitak radne sposobnosti. Dopredsjednik udruge Mario Cvitković intenzivno i strpljivo radi sa svim ratnim vojnim invalidima na popuni i kompletiranju potrebne dokumentacije, a kako je velika gužva, trebalo bi uvesti redne brojeve za prijem obrade. Treba znati da je rok neograničen, pa svi koji žele i ispunjavaju uvjete mogu predati dokumentaciju i zahtjev za priznavanje prava na obiteljsku mirovinu pripadnika HVO-a primjenom zakona o hrvatskim braniteljima iz Domovinskog rata, prenosi Hercegovina IN. Najniža mirovina korisnika Federalnog zavoda MIO u 2024. godini bi umjesto trenutačnih 538,27 maraka trebala iznositi 570,56 maraka.
Zajamčena bi u tom slučaju dosegnula iznos od 680,94 umjesto trenutačnih 642,40, dok bi prosječna samostalna, koja je na kraju 2023. godine iznosila 675,53 maraka, u ovoj godini trebala biti isplaćena u iznosu od 716 maraka. Prema podacima Federalnog zavoda MIO, mirovine u Federaciji Bosne i Hercegovini će od siječnja ove godine biti uvećane za 6%. Međutim, hoće li isplata uvećanih mirovina početi već u veljači ili svibnju, ovisi o dinamici usvajanja federalnog proračuna za ovu godinu. Naime, članak 79 zakona o MIO propisuje da se mirovine usklađuju 15. travnja svake godine, tako da se usklađivanje vrši u visini zbroja 50% porasta potrošačkih cijena i 50% porasta bruto domaćeg proizvoda u Federaciji u prethodnoj godini, a prema podacima Federalnog zavoda za statistiku, osim mirovina ostvarenih u godini u kojoj se vrši usklađivanje, a najviše do stope rasta bruto domaćeg proizvoda u prethodnoj godini. Stopa rasta BDP-a za prošlu godinu iznosi 6,2%, a indeksa potrošačkih cijena 5,8%. Slušali ste vijesti Kupreškog radija.